30 kjer, vidim, da te svi, svi te zimkajo, pa onda bolje da se jaj. Slavko Keser, 57 godina. Darko Kladić. Predsjednik vlade, predsjednik republike, predsjednik Hrvatskog sabora, ministar hrvatskih branitelja, ministar umorka, ministar umorka. Ponavljam, to su naši prijatelji koji su nas ovdje, naši zaslanici. Ovih 598 imena zaslužuje da ih državna vlast oda mužu počast. To se još nije dogodilo svih ovih godina. Do sada još nijedan predsjednik nije bio ovdje predsjednik.